Moja priča počinje sad ovdje, u mjestu Podgora, Hrvatska, na moru. I mislim, Bože moj, razmišljam, između ostaloga i sinoć sam mislio nešto da ispričam, da kažem, ali eto. Danas, 16. augusta, sjedim na ovoj klupi i želio bi tek tako da nešto vam ispričam i kažem. Mogu slobodno reći, poslije te moje nekakve putešestvije, recimo za 2 mjeseca, prije 2 mjeseca sam bio u Americi, pa vratio se u Dansku, pa iz Danske odšao u Švedsku, pa iz Švedske ponovo u Dansku, pa i onda u moju Bosnu, ili bolje rečeno u moju Banja Luku, ali moju Banja Luku. Mnogi kažu to je nešto drugo, nije to Banja Luka, nisu to ljudi. A dobro, ima toga, ja se slažem. U nekim njihovim izlaganjima i gledanju njihovim očima na to sve skupa šta je i kako je. A onda iz te moje lijepe Bosne, odnosno moje Banja Luke, dođem ovdje u Hrvatsku i kako vidite i same te zemlje i tako prolazim. Da li sam ja možda taj lutalica ili putnik, namjernik ili već kako da se nazove, izbjeglica, otjerani, istjerani, dok tamo neke budale i dalje vladaju, baš tako vladaju našom lijepom Bosnom, haraju i pljačkaju ono posljednje, a naš narod, naši ljudi zaluđeni, iznevjereni. I dokle tako. Sva ova moja mala priča svodi se na jedno da, eto, želim i ovim putem svoje ogorčenje da kažem nešto. Što se nama i dešavalo to sve? Što su nam to drugi uradili? I što baš nama Bošnjacima, Bosancima i Hercegovcima? Dokle ovako? Dokle hodat, dokle lutat? Kao i u momenta što je lijepo, a opet dokle? Tamo do neke opet moje zemlje Bosne, moga grada Banja Luke, pa onda moje Danske, pa onda moje one stvari. Ništa se nema, nemamo mi ništa. To je ona poruka, ali ja bih nešto rekao i dodao na kraju. Dragi moji Banja Lučani i svi oni koji osjećaju svoju Bosnu svojom zemljom, pokušajte zadnjim naporima, a vi to možete, vi to trebate i zbog sebe, i zbog vaše djece,
da pokušamo na neki način to zlo koje se nadbilo nad našom Bosnom, protiv tog ološa, protiv takvih pljačkaških hordi, da dignemo na jedan način svoj glas, a to je da izađemo na izbore, da pokušamo da se izborimo za svaki naš pedalj naše zemlje, naše domovine, ako ne zbog nas, zbog naše djece. Htjeli bi to ili ne, jednoga dana oni će vas upitati, a gdje smo mi to i ko smo mi to? Toliko od mene sa ovog, za mene nekadašnjeg Jadrana. I sa mora, ali nigdje, upamtite, nigdje nema Vrbasa, nema ti obala, tog mirisa, toga meraka i akšamluka i sevdaha. To sam vam htio reći, dragi moji Banjalučani, i ja vas lijepo, srdačno pozdravljam, ma gdje bili. Svima vama, posebno mojim dragim prijateljima. Toliko od mene. Ćao.